Lijepi pozdrav svima. U ovoj lekciji naučit ćemo kako dijelimo korijene i da li se dijeljenje i korijenovanje slažu dobro. Pa krenimo s primjerom. Korijen iz 6 podijeljeno s korijenom iz 2. Naravno, pitamo se da li je to možda jednako korijen iz 3. Kako sam to dobila? Pa korijen sam prepisala, a izračunala sam 6 podijeljeno s 2, to je 3. Znači, da li je korijen iz 6 podijeljeno s korijenom iz 2 jednako korijen iz 3. Ako bi to bilo jednako, onda bismo s desna na lijevo trebali moći množiti. Znamo da onda mora vrijediti da je korijen iz 3 puta korijen iz 2 jednak korijen iz 6. Pa da li je korijen iz 3 puta korijen iz 2 jednak korijen iz 6? Pa je. To smo naučili u jednoj od prošlih lekcija. Dakle, da se korijeni množe tako da korijen prepišem, a pomnožim ove brojeve ispod korijena. Znači, 3 puta 2 je 6. Znači, ima šanse da je ovo dvoje jednako. Ajmo sličnu jednakost provjeriti sa brojevima iz kojih znamo vaditi korijen. Pa, na primjer, korijen iz 36 podijeljeno sa korijenom iz 4. Pitamo se da li je to možda jednako korijen iz, koliko je 36 podijeljeno s 4? 9. Da li je to možda jednako? Korijen iz 36 je 6 podijeljeno sa korijen iz 4 je 2, a korijen iz 9 je 3. I da li je 6 podijeljeno s 2 jednako 3? Pa je. Ako je to jednako, onda i tu gore vrijedi jednako, znači mogu obrisati ovaj upitnik. A vrijedi i ovdje. Ne vrijedi ovdje zato što vrijedi u ovom drugom primjeru, nego, evo, kažem vam da i općenito vrijedi da kad dijelimo korijene, jednostavno prepišete korijen i podijelite te brojeve pod korijenima. Znači, općenito, ako su a i b neka dva broja, vrijedi da je korijen iz a podijeljeno sa korijenom iz b jednako korijen iz rezultata kojeg dobijemo tako da a podijelimo s b. Znači, iz a podijeljeno sa b. Prisjetimo se da umjesto dijeljenja možemo pisati što ono? Razlomačku crtu, pa ajmo ovu jednakost zapisati tako. Znači, ako tu stavim razlomačku crtu, onda imam da je korijen iz a kroz korijen iz b jednak čemu? Korijen iz a kroz b. Korijen iz a kroz b. Ako bismo ovu zadnju jednakost čitali s desna na lijevo, onda nam ona govori kako se korijenuje razlomak. I kaže da se razlomak korijenuje tako da korijenujem brojnik i korijenujem nazivnik. A to je nešto što smo zapravo već koristili u prošlim zadacima, jer smo uočili i inače da to vrijedi. Evo sad to ovdje ističemo još i unutar ovog svojstva. I dakle, što nam onda govori ova gornja jednakost? Na lijevoj strani imam dijeljenje dvaju korijena, znači imam količnik korijena i on je jednak korijenu količnika. Dakle, vrijedi da je količnik korijena jednak korijenu količnika i zbog toga kažemo da se korijenovanje i dijeljenje dobro slažu. Jer, dakle, ovo nam kaže da je svejedno hoću li prvo iz brojeva vaditi korijen pa onda dijeliti ili ću prvo dijeliti pa vaditi korijen. Znači, u oba slučaja rezultat je isti. Zato kažemo da se korijenovanje i dijeljenje dobro slažu. Ajmo sad malo primjenjivati te jednakosti. Prvi zadatak, izračunaj, odnosno sredi. U A zadatku imamo korijen iz 18 podijeljeno s korijenom iz 2. Vidjeli smo da se različiti korijeni mogu dijeliti, korijen prepišem i podijelim. 18 podijeljeno s 2 je 9. I nadam se da vam je već ušlo u naviku provjeravati da li se korijen da vaditi. Ove se da, korijen iz 9 je 3. B zadatak, korijen iz 12 kroz korijen iz 27. Što ću ovdje? Korijen iz 12 ne znam koliki je, znam da je 3 cijela nešto, ali ne znam točno. Korijen iz 27 je 5 cijelih nešto, ali ga ne znam točno. Pa šta onda ovdje uopće mogu napraviti? Pa sjetimo se svojstva koje smo malo prije rekli. Evo, vratit ću ga malo. Ovo tu. Imali smo u razlomku gore korijen, dolje korijen. I što piše, čemu je to jednako? To je jednako velikom korijenu iz razlomka kojeg dobijem tako da a i b stavim, a u brojnik b u nazivnik. Znači, još jednom, imali smo razlomak u kojem su i gore i dolje korijen i od tog smo stvorili veliki korijen. Ajmo to sad primijeniti u ovom zadatku.
Dakle, imam razlomak, gore korijen, dolje korijen, rekli smo napravimo veliki korijen i složimo razlomak od ova dva broja, 12 kroz 27. E sad, da li mogu izvaditi korijen iz 12 kroz 27? Pa opet imam isti problem ko malo prije, ne znam ni korijen iz 12, ni korijen iz 27. Ali dajte malo bolje pogledajte sami razlomak, bez korijena. Što možete s ovim razlomkom 12 kroz 27? Pa možete ga skratiti, a kad se skrati možda ćemo dobiti brojeve iz kojih znamo vaditi korijen. 12 i 27 se da kratica 3, 12 podijeljeno s 3 je 4, a 27 podijeljeno s 3 je 9. I dobili smo korijen iz 4 devetine. E, a tog znamo izvaditi, korijen iz 4 je 2 i korijen iz 9 je 3. To je 2/3. Dakle, zahvaljujući onom malo prijašnjem svojstvu koje smo istaknuli, iz ova dva korijena smo složili jedan korijen pod kojim je razlomak, dalo se pokratiti, a nakon kraćenja smo uspjeli izvaditi korijen. C zadatak. Korijen iz 12 kroz korijen iz 15 puta korijen iz 20. Kao prvo vidim da tu imam razlomak kao i malo prije. U brojniku je korijen i u nazivniku je korijen, pa onda to mogu sve staviti pod jedan veliki korijen u kojem imam razlomak 12 kroz 15. Dalje prepisujem puta korijen iz 20. Da li ja sad možda mogu sve ovo staviti pod jedan veliki korijen? Odgovor je da mogu, zato što tu imamo množenje dvaju korijena, a znamo da se korijenovanje i množenje dobro slažu. Znači mogu mijenjati redoslijed računskih operacija. Dakle, sad ide veliki korijen i pod njim pomnožimo ove brojeve koji su tu bili pod korijenima. Znači 12 kroz 15 puta, a ovaj 20 ću odmah napisati kao 20 kroz 1. Jednako je, korijen prepisujem i idemo izmnožiti ove razlomke. Prvo kratimo po dijagonalama, 12 i 1 se ne može, a 15 i 20 kratim s 5. 15 podijeljeno s 5 je 3, a 20 podijeljeno s 5 je 4. Još se može kratiti 3 i 12 sa 3. 3 podijeljeno s 3 je 1 i 12 podijeljeno s 3 je 4. I što sad dobivam? Gore imam 4 puta 4, to je 16, a dolje 1 puta 1, to je 1. 16 kroz 1 je zapravo 16. I korijen iz 16 jednak je 4. I time smo riješili ovaj zadatak. D zadatak. Šta ćemo sad ovdje? Imamo 4 korijena iz 27 kroz 3 korijena iz 3. Pa ovo mogu napisati na sljedeći način. Posebno ću izdvojiti ove cijele brojeve bez korijena, znači 4/3, pa puta posebno korijene, korijen iz 27 kroz korijen iz 3. Zašto to mogu tako izdvojiti? Pa ajmo sad pogledati tu desnu stranu, kako se množe razlomci. Pa razlomci se množe tako da kratimo po dijagonalama, ovdje to ni ne možemo, i nakon toga množim brojnik brojnikom, nazivnik nazivnikom. Pa kad pomnožim 4 puta korijen iz 27, to je upravo ovo lijevo, a 3 puta korijen iz 3, to je isto upravo ovo lijevo. Znači mogu ovako razdvojiti ove brojeve bez korijena od ovih sa korijenom. I što ću sad? Sad ću ovaj razlomak gdje su ovi korijeni staviti sve pod jedan veliki korijen. Znači prepišem 4/3, ovaj početni, pa puta i pod veliki korijen stavim 27 kroz 3. E i sad uočim da je 27 podijeljeno s 3 jednako 9. Znači ovo je zapravo cijeli broj. Znači 4/3 prepišem puta korijen iz 9, jer je 27 podijeljeno s 3 9. Taj korijen se da izvaditi, to je sad jednako, 4/3 prepišem puta korijen iz 9 je 3. 3 i 3 se pokrati, ostaju jedinice i rješenje je 4. I time je ovaj zadatak riješen. I zadnji E zadatak, 6 korijena iz 2 kroz 7 korijena iz 2. Možemo ga riješiti na isti način kao i malo prije. Znači, izdvojim 6/7, pa puta korijen iz 2 kroz korijen iz 2. A što je s korijenom iz 2 kroz korijen iz 2? Kad su brojnik i nazivnik jednaki, onda razlomak pokratim upravo s tim brojem, s korijenom iz 2. Korijen iz 2 podijeljeno s korijen iz 2 je 1 i korijen iz 2 podijeljeno s korijenom iz 2 je 1. Znači, koji je ovo zapravo razlomak? 1. Znači, to je ovih 6/7 puta 1, a to je jednako 6/7. Čak i ovdje na početku se može samo prekrižiti korijen iz 2 i korijen iz 2 i ostaje 6/7. To križanje, odnosno to kraćenje, možete napraviti samo kad u zadatku imate množenje u brojniku i nazivniku. Ako bi se ili u brojniku ili u nazivniku pojavio plus ili minus, onda to ovako se ne može kratiti. Može se samo kad su množenja. Idemo sad na zadatke za vježbu.
Dakle, predlažem da sad zaustavite video, da prepišete ove zadatke na papir, riješite ih, a onda pokrenite video i provjerite svoje rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Nadam se da je sve bilo jasno i lijepi pozdrav svima.